Izbor su matematika. Matematiku ne možete prevariti. HDZ je dobio gotovo 14.500 glasova, znači 14.353 u županiji, a Bura promjena je dobila 6.300 glasova. Svi zajedno nisu dobili koliko je dobila Hrvatska demokratska zajednica. Zahvaljujem se svim našim biračima. Pozivam ih na daljnje aktivnosti i pozivam ih da dignu glave gore, jer HDZ je najjača politička stranka ne samo u državi, već i u ovome gradu, a i o tome ću nešto reći, i u županiji u cjelini. I ja kao predsjednik HDZ-a Ličko-senjske županije neću nikome dozvoliti, pa ni gospođi koja je rekla da je došla bura i pomela smeće. Takve izjave ne doprinose razvoju ni ovoga grada, ni Ličko-senjske županije u cjelini. Ja sam ponosan ovih 9 ljudi koji su, i da to razriješimo od nitko, ni HSS, ni HSP, Ante Starčević, da ne nabrajam, nitko od HDZ-a neće iznjedriti političku snagu preko koje su dobili svoje mandate. Naše vijećnike da promijene boju političkog desa. Neće se to desiti, jer ova koalicija je snažna i jaka, kao što je čvrst ova kamena hrvatska ponosna stjena Velebita. Mi, ni 9 i ja, nećemo dozvoliti da 14.500 ljudi neko naziva smeće. I pozivam sve članove Hrvatske demokratske zajednice da proslave pobjedu Hrvatske demokratske zajednice uvjerljivu u gotovo svim općinama i gradovima osim u Novoj. I naravno ovim mjestima gdje je većinsko srpsko stanovništvo i tamo smo pobjednici jer su tamo pobjedili naši kandidati za zamjenike ili zamjenike načelnika. Ljudi će ih podržati ako su u interesu grada. Hoće li biti privremeni izbor, još jednom naglašam, ne ovisi o njima, nego ovisi o gradonačelniku Karlu Starčeviću. HDZ je na vlasti i u Otočiću. Isto za 50 glasova. Kad je prešlo tamo, bilo bi tako. Ali, ja neću kao neki prije 4 godine reći da su izbori pokradeni. Nije krađa, Karlo Starčević je pobjedio, ja mu na tome čestitam. Da li sada nekima smeta što je Karlo Starčević pobjedio u selima sa većinskim srpskim stanovništvom? Prije 4 godine smo prozivani da je tamo Pijer pobjedio za 4-5 glasova. Sad nije. Ja poštivam i te glasače i neću prozivati Karla Starčevića da je pobjedio i sa srpskim glasačima, jer oni imaju pravo glasa i čestitam im i oni su izabrali u svim, ne znam, kako je pobjedio za nekog. Dakle, sve što kažete danas, vidite, ili juče, može se komentirati na ovaj ili onaj način. Nitko od njega, ali gospodjani moraju znati da je na u ovom gradu na vlasti Karlo Starčević je doveo SDP. I čestitam SDP-u na izbornoj uspjehu. Mislim da je korektno. I to čestitati i Srbima koji su glasali za Karlo Starčević. Čestitam i zahvaljujem onima koji su glasali za nas, ali čestitam Karlo Starčeviću, čestitam SDP-u koji je evo, doveo na vlast Karlo Starčevića.